Poštovani predstavnici medija, zahvaljujem vas na dolasku na ovu izvanrednu presicu. Nije bila planirana i moram vam reći da izražavam žaljenje što uopće moram danas održati ovakvu presicu. Kao što ste čuli, neki od vas su i objavili, došlo je do iznenadne promjene u samoj organizaciji, dakle zamijenjena je dugogodišnja, dakle ukinuta suradnja s jednom zaštitarskom tvrtkom, a za ovaj sabor je angažirana druga zaštitarska tvrtka, što očigledno znači da je Penavina ekipa shvatila da su po brojevima potpore ove izbore izgubili i da im sada preostaje jedino nedemokratski postupci, primjena sile, zveckanje, dakle nekakvim prijetnjama i uspostavljanje discipline na način da se te izbore u svakom slučaju kompromitira. Zapravo prijeti nam scenarij iz 2000. i dobro poznati, dakle scenarij HDZ-ovog sabora gdje su zapravo presudili zaštitari oko onih glasovitih kutija. Stranke su dio izbornog procesa, stranke su dio društva, stranke su dio demokracije. Ovo što mi imamo je silovanje procedure. Dakle, imamo u stranci središnje, dakle, izborno povjerenstvo u kojem je troje ljudi, dva ministra, jedan bivši zastupnik, dakle gospodin Spajić, gospodin Dabro, gospodin Šušnjar, koji su direktno uključeni u izbornu kampanju jednog kandidata, koji su svakodnevno s njim na terenu, drže govore, a istodobno propisuju kvote i sutra, odnosno u subotu, misle brojiti glasove. To je za nas u potpunosti neprihvatljivo.